Lijep pozdrav i dobrodošao u video u kojem ću ti detaljno objasniti kako trenirati na godišnjem odmoru kad imaš pol sata vremena za trening. U videu ću ti objasniti zapravo jedan od najvećih problema s kojima se susretale moje klijentice kad odu na godišnji odmor i ne znaju kako ostati dalje aktivne, kako trenirati, odnosno održati taj rezultat koji smo postigli prije. Zašto ti ovo govorim? Jer sam na Murteru, došao sam na jedrenje jer mi je jedrenje predmet na fakultetu i nemam toliko vremena jer imam obaveza fakultetskih obaveza, imam obaveze posla, ali odradim sam 3 treninga tjedno, nešto kraća po 30 minuta koliko mi vrijeme dozvoljava. I dalje održavam svoj rezultat, tako da ako mogu ja, možeš i ti. Moraš shvatiti da na godišnjem odmoru, na nekakvim putovanjima, zapravo trening ne služi da napreduješ, nije da gubiš dodatno kile ili da jednostavno napreduješ, da gradiš mišić, da težeš tonus, već samo da držiš se održavanja. Jer godišnji odmor traje 10, 15, 20 dana kako kome. Cilj ti je da održiš 3 treninga tjedno, 2 do 3 treninga tjedno, koliko stigneš, koliko možeš, po 20 do 30 minuta bit će dovoljno. Uz to što više kretanja, plivanja, hodanja, što god bilo to, padel, pedaline s djecom, šta god budeš ti mogla, samo da se dodatno krećeš, razgledavaš krajolik, samo da se što više krećeš. Sad ću ti pokazati od čega se sastoji jedan takav trening, koje vježbe, koliko serija, ponavljanja odmora i svega imati zapravo za taj trening. Lijepo si staviš ovako ručnik, a prvo ćeš se zagrijati, znači razgibat ćeš se od glave, ramena, ruke, nazad, naprijed, zapravo cijelo tijelo. To možeš onako kako smo se u osnovnoj školi zagrijavali ili u srednjoj za vrijeme tjelesnog, samo da se malo ugrijemo, ili odraditi prije šetnju 10 minuta, što je možda bolja varijanta, i onda samo malo razgibati kukove, odnosno zglobove. Prvu vježbu kao kralja vježbe radit ćemo ništa drugo nego čučanj, znači stavimo noge malo širije od ramena, stavimo ruke na prsa, pored sebe, ispred sebe, iznad, kako god nam više odgovara, leđa ravno, spuštamo se guzicom prema tlu. I radimo 10-15 ponavljanja, 4 serije, odmor između svake serije oko minutu. Druga vježba nam je zapravo iskoraci unazad, da ostanemo na pokretu tog čučnja, gađamo guzicu i kvadricepse, radit ćemo ga 10 do 12 ponavljanja, svaka noga po 4 serije. Odmor između svake serije isto oko minutu, minutu i pol, koliko ti treba. Odmor je najbolje definirati zapravo po tome kad se ti osjećaš spremno za otići u novu radnu seriju. Sad idemo na pod, idemo odraditi malo gornji dio tijela, idemo raditi zapravo sklekove na koljenima. Ako možeš sportske sklekove sa osloncem na prstima, odnosno stopalu, super, ako ne, ja ću pokazati varijantu na koljenima. Ruke malo širije od ramena i spuštamo se prsima prema podu. Idemo 5 do 8 ponavljanja koliko možeš, 4 serije, isto minuta, minuta i pol odmora. Ostajemo i dalje na podu, radit ćemo Y podizanje zapravo za leđa, sa sklekovima smo pogodili prsa, sad idemo pogoditi leđa. Ispružimo ruke i palčeve prema gore. Podižemo palčeve, odnosno ruke prema gore. I zadržimo 2-3 sekunde. Spustimo, opet. Osjetit ćemo kako nas zateže gornji dio tijela. I to ćemo raditi 12 do 15 ponavljanja, 4 serije, odmor između svake serije minuta. Sad kad smo odradili gornji dio tijela, idemo zaključiti malo guzicu, radit ćemo glute bridge, noge po 90, ruke uz tijelo. Lakša varijanta bi bila s 2 noge na podu i podižemo kukove prema gore. Teža varijanta bi bila da jednu nogu stavimo više u sredinu, drugu nogu podignemo i radimo jednonožno. Ako radimo s 2 noge, gledamo 15 ponavljanja, ako radimo jednu po jednu nogu, 10 do 12 ponavljanja po nozi, 4 serije, odmor minuta. I zadnja vježba, vježba finiša, lećemo na leđa, zapravo pozicija glute bridge-a, ruke ćemo staviti iza leđa i radimo ab crunch, tako da lopatice odižemo od poda, bitno samo da nam brada ne ide na prsa, već da držimo u produžetku tijela i podižemo čelo prema plafonu. Isto, 15-20 ponavljanja, 3 serije, odmor minuta. Ovaj trening također možeš kompenzirati ako možeš nešto više ponavljanja, super, ako ne, slobodno smanji. Također ako imaš manje vremena, odnosno želiš veći intenzitet postići, smanji odmor. Ako ti je teško, ipak slušaj tijelo, uzmi više od minutu, minutu i pol
pauze. Nadam se da ti se video svidio i da sam ti pomogao. Moje klijentice trenutno idu sad na godišnje odmore, putovanja i dalje održavaju rezultate i skidaju čak i kile na tim putovanjima. Ako želiš i ti kao moje klijentice napredovati gdje god da biva, bez gladovanja, bez rigoroznih dijeta, treninga, već da trening i prehranu zapravo podredimo tvojom načinu života, javi mi se i krenut ćemo sa tvojom transformacijom.